srednjovjekovnom razdoblju tu su živjeli seljaci, a hrvatski i ugarski plemići boravili su u dvorcu Sveti Eržibet, odnosno Sveta Elizabeta. Ovdašnji ljudi taj dvorac zovu Pepelara jer se na tom mjestu više 100 godina palio kralj služnjak radi pepela. Taj je kraljevski dvor imao nesretnu sudbinu te je mnogo puta uništen i spaljen, ali temeljne dvorce i danas svjedoče o njegovoj povijesti. U vrijeme turske opasnosti mnoga su prekodravska sela nestala s lica zemlje. Više od 200 godina je ovim kraj vladala pustoš, zarevala močvara, širile se šume, množile divlje zvijeri. I prestankom turske opasnosti ponovno oživljava ovaj prostor nastaju sela, Ždala, Novačka, Otočka, Gola i Gotalovo. Doduše, ljudi su živjeli siromašno, na škrtom komadiću zemlje, na granici dvaju naroda, jedno koji vlada i drugo koji mora slušati. Kad su se konačno oslobodili mađarske nadmoći i dalje ovaj prostor ostao mnogočemu prikraćen i izdvojen od ostatka Hrvatske, ali upravo je taj izdvojenost dala ovom kraju poseban preiskonski krajolik, rijeku Dravu, ravnice i šarane podravskim verbama, hrastovu šumu Repaš, jezero Ješkovo i neponovljivu Čamlinu. U 20. stoljeću ovaj se kraj modernizira, izgrađuje se. U njemu niču tvornice, a ljudi se najviše bave poljoprivredom i stočarstvom. Središte općine je selo Gola. Povjesničari i jezikoslovci nisu sigurni da novo mjesto svoje ime dobilo u mađarskom nazivu za rodu ili pak po zemlji, Golo polje. Gola je postala naselje bogate kulturne tradicije koja se i dalje nastavlja. U slabine ono je mjesto koje se spominje u svijetu po fenomenu hrvatske naivne umjetnosti. Ovaj kraj dao značajan broj slikara i kipara koji svoju inspiraciju crpe iz ovog pitoreskog kraja. Svoje umijeće umjetnici pokazuju likovne kolonije Ješkov pod vodstvom gospodina Cidlara. Golski likovni krug dobio je svoj hram u kojem predstavlja svoje dostignuća, galeriju, Stara škola. Ime nedavno preminulog Ivana Većina ističe se kao sinonim za vrstnog slikara, pisca, istraživača i čuvara golske baštine. Njegova su slikarska dijela izložena u privatnoj galeriji dok je duh starih vremena sačuvao u jednoj knjiži. Ovaj mu je kraj zahvalan što je marljivo prikupljao narodno jezično i pripovjedačko blago, istraživao povijesti i legende prekodrada i što je sve to sačuvao za buduće naraštaje u svojim knjigama. Čuvari tradicije su i put prekodravski zvon, društvo žena i DVD Gola. U samom centru sela na okrupu stoje građevine koje su nosioci kulturnog života. Tu se ponosno uzdiže crkva Sveta Tri kralja, čija se zvona razlijeva u Prekodravlju od 1842. godine. Zgrada stare škole pretvorena u galeriju i nova školska zgrada. Školstvo u Goli postoje 1830. godine, a današnja škola kao samostalna osnovna škola djeluje od 1998. jer je do tada bila u sastavu Zdrne. Uz matičnu školu tu su još 4 područne škole, u Ždali, Novačkoj, Otočkoj i Gotalovu. Ove godine škola broji 215 učenika koji se ponosi dobro opremljenim školskim prostorom te modernim zdanjem koji se nalazi desno od ulaza u školu, našom sportskom dvoranom, izgrađenom početkom 2011. godine. Priča o povijesti ovdje ne završava, ona je puno duža i dublja, ali nećemo baš sve ispričati kako bismo nešto stavili za sljedeći put. Priču o povijesti nastavit ćete i vi, sudjelovati na današnjem druženju i natjecanju. Želimo vam puno uspjeha u današnjem danu te ugodan boravak u našoj školi.
Prvo mjesto Luci Kerovec. Prvo mjesto Klaudiji Molnar. Treće mjesto Nikol Štević. Drugo mjesto Matiji Dršiću. Prvo mjesto Luci Sušilović. Treće mjesto Antoneli Siročić. Drugo mjesto Pauli Kiš. Prvo mjesto Klari Kolar. Prvi razred i treće mjesto Ivan Ciganek. Drugo mjesto Mati. I prvo mjesto Luki Šime. I ovdje smo još za mentore pripremili, dakle, pomolnice, zahvalnice, dakle, za sve učesnike ovog natjecanja, zajedno s testovima, dakle, zadacima koji su se danas radili. Ja molim da neko iz gimnazije Praga Alović dođe po sve jedno. Osnovna škola Đuro Ester. Gimnazija Đurđevac. Osnovna škola Grcova Karlovčana Đurđevac. Osnovna škola profesor Blaž Maželo Viktor Podravski. Osnovna škola Molve. Osnovna škola Ljudevita Modeca. Osnovna škola Vladimir Nazor. Gimnazija Križevci.
Ja vam svima još jednom zahvaljujem. Nadam se da je sve prošlo u redu.